vam ljudi, ovdje je vaš najomiljeni youtuber Dinosaurus koji ti može otkriti budućnost. Danas ćemo igrati Gunblot, pa možemo da počnemo. Idemo. Oči, oči, check mobil, znači od prve, prvo. Fuck, šta? Malo se ovo. Evo ja. Pa, žurio sam. Ne mogu da vjerujem, malo nas se djelilo od pobjede, ali... Odigrat ću mi znači 3 puta, ovo je drugi. Headshot. Wow. I naravno još ovaj treći put. Headshot. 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 Mega kill. Ruka shot. Health shot. Hand shot. Oko me pogodio. Slabo vidim, a i sad ništa ne vidim. Hajde, ako gledati se odigrati, već jedan. Ne, sve na. Idemo. Pa da ne bude kratak klip. Ode. Ne tuk. Oh yeah. Idemo. Head. On ide li ovdje naprijed nazad bez health. Bez...
Čauka. Ovdje, šlo ovdje, šlo ide. Čep. Ovdje, šlo ovdje, zašlo. Ovdje. Pa, ljudi. Pa kako uvijek, i to je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, share i komentar i naravno preplatite se. Poz, ljubi brat.